kaže da ste odlučili pozicionirati svoju stranku, a ne misliti na građane i rušiti SDP. Jeste povukli politički sebičan potez? Dakle, ključan argument zašto smo donijeli ovu odluku i ponovili smo ga više puta je činjenica da samo velika izlaznost građana na izbore sljedeće godine će doprinijeti tome da se sruši HDZ. HDZ-ova vlast pada onda kada je izlaznost velika. Iz tog razloga i HDZ radi sve da izlaznost bude mala. Da bi dobili građane na izbore, posebno one neodlučne i abstinente, ključno zapravo, posebno na ljevici, da ti građani točno znaju kome daju glas. Dakle, ako daju glas možemo da ide možemo, ako daju glas SDP-u da ide SDP-u. Također je ključno da smo prva stranka koja je jasno rekla kako izlazi na izbore, ali i s kim će i s kim apsolutno neće koalirati nakon izbora. Tako da naši birači i svi oni koji izađu točno znaju kome daju glas i u kojoj potencijalnoj koaliciji za uspostavu vlade taj glas može završiti, a gdje sigurno neće završiti. Ja mislim da je to fair i korektno prema biračima. To je bila naša osnovna motivacija, jer smatramo da Hrvatska treba dvije jake stranke ljevice da bi se formirala lijeva vlast u Hrvatskoj i da je za to ključno da i jedna i druga od tih stranaka, a to jesmo trenutno mi i SDP, maksimiziraju izlaznost i svojih podržavatelja i birača, ali i svih onih koji, nažalost, godinama apstiniraju od izbora. Dobro, jeste da ne misli tako? Oni misle da bi bolji rezultat bio presnešen? Dakle, oni misle da bi tako bio bolji rezultat i ja razumijem zašto. Oni, dakle, se pozivaju na to da bi Don't možda išao u korist tada toj koaliciji. Međutim, ako malo dublje pogledamo, Don't djeluje i neutralno, nekada nagrađuje, nekada ne pobjedničku koaliciju u ponekoj izbornoj jedinici. I moram reći da se na ovim izborima neće raditi o tome hoćemo li dobiti dva mandata više, a HDZ dva manje. Nego treba dobiti značajan broj mandata više. A taj značajan broj se ne postiže sa kalkulacijom sa Dontom, nego se postiže sa zaista paktom sa građanima, da izađu na ove izbore, da ih izađu u što većoj mjeri i da jednom zauvijek pošaljemo HDZ u ropotarnicu povijesti. A to je naša strategija za izbore. A kako vi mislite motivirati i animirati neodlučne i one koji ne izlaze na izbore? S obzirom na dojam, a dojam je sve u politici, da ste vi zapravo sad međusobno isposvađani i programi su u drugom planu. Dakle, bilo vaš, bilo SDP-a. Dakle, kao prvo, naravno da nismo i ja znam da postoje akteri koji bi jako rado to htjeli. HDZ je to jučer pokazao u jednom talk show u kojem smo bili zajedno kako im je to veliki cilj, ali naravno da to nisu uspjeli. Pazite, pa mi SDP danas imamo zajedničku točku ovdje u Saboru, ja i Peđa ćemo je zajedno braniti i predstavljati. Čujemo se dnevno, međusobno tu u saborskom klubu, više nego sa svojim stranačkim kolegama. Sva ta suradnja će se nastaviti i dalje. Kako je to zajedništvo uvjerljivo nakon sad svega što se dogodilo? Pa gledajte, pa bit će, to ćete ocijeniti u narednim danima, jel? Prošlo je par dana od odluke. Ajde, pogledajte kako ćemo surađivati dalje. Ja sam apsolutno uvjerena da ćemo tu tezu demantirati. I ono što je izuzetno važno je da mi poručujemo kontinuirano našim glasačima da je SDP nama ključan partner kao najjača stranka ljevice u potencijalnom formiranju vlasti nakon izbora i tako ćemo se i ponašati u kampanji. To konkretno znači da će naša kampanja biti usmjerena na rušenje HDZ-a kojeg vidimo kao političkog neprijatelja, ne nas kao stranke, nego političkog neprijatelja Hrvatske i opstanka ove zemlje i na nikoga drugoga. Sa drugima se ne namjeravamo baviti. A način na koji ćemo ići u kampanju je afirmativan i pozitivan na način da nudimo šta je to kako Hrvatska u 21. stoljeću treba i može izgledati samo ako ih se riješi. Koja je sad tu glavna ljeva stranka? Jučer Grbin govori da je to SDP. Vi sad govorite, oni će nam biti glavni partneri nakon izbora. Dakle, vi ste ti koji birate partnere
nakon izbora. Ko je tu sad šef? Ok, to je samo vaša, kako da kažem, maltene gramatička interpretacija. Ne, dakle, ono kako se međusobno vidimo jest kao glavni partner koji se stavlja u vlasti. I zaista, mislim, pa SDP ima više postotaka u anketama i mi to apsolutno, kako da kažem, priznamo i vidimo, pa nismo, nismo čoravi, jel? I to je u redu. I ja tvrdim da samo dvije jake lijeve stranke mogu iznijeti ove izbore na način da se formira lijeva vlast. I da to treba biti naša koncentracija. I to će biti koncentracija naše stranke, sigurno. Da imamo dvije jake lijeve stranke. Dakle, kada bi nam bilo u cilju da SDP padne, mi bi bili glupi. Jer kada bi SDP padao, to ne znači da bi mi toliko rasli. To samo znači da ne bi bilo šanse da se uspostavi lijeva vlast. Tako da to samo bedastima bi moglo biti u cilju. Zato na kraju kraja HDZ i želi potaknuti tu vrstu razdora. Ali mi im to nećemo dati. I to se nek ne nadam. To se neće dogoditi. Što će biti sa točkastim koalicijama? Već kad bi jučer izjavio da to ima baš nema smisla. Da, u redu, to je legitimna odluka SDP-a. Mi smo ostavili u odluci tu mogućnost i još smo napisali iznimno u manjem broju izbornih jedinica kako ne bi već sad zatvorili mogućnost da naše lokalne grupe prepoznaju neke potencijalne koalicijske partnere progresivne sa kojima bi željeli sklopiti primjerice koaliciju u svojoj izbornoj jedinici. Rekli smo da nam to dolazi u obzir u onim izbornim jedinicama, primjerice gdje je ljevica tradicionalno slabija, pa je i nužno udružiti snage, ali mi to nismo rekli da se to mora dogoditi, samo smo rekli da je prerano, godinu dana prije izbora, tu mogućnost zatvoriti, ostavili smo je i ostavit ćemo i dalje, ali je potpuno legitimno da SDP sam za sebe odluči da li će to htjeti ili ne. Tako da. Dobro, to sam vas gotova priča, SDP, evo će tu zatvorio priča, koja priča? Sa točkastim koalicijama. Aha, pa kažem, mi smo ostavili tu mogućnost, mi nismo rekli da je to SDP samo, nego progresivne stranke, tako da nećemo sad to zatvarati. Mi želimo ostaviti otvorenu tu mogućnost za neki manji broj izbornih jedinica, da bi naše lokalne grupe imale taj prostor da se može uopće odlučivati, da se uopće može na vijeću odlučivati o tome hoće li se ili ne sklapati koalicije u pojedinim izbornim jedinicama. I to će ostati otvoreno kako je do sada bilo. HDZ vas već proziva i napada zbog, kako kažu, dilotatizma, jer je u tekstu agencijama za naplatu potraživanja ostao dio teksta o istražnom povjerenstvu za potrese. Što se točno dogodilo i kako se to dogodilo? Da, evo samo da vam kažem. Dakle, način na koji pišete zahtjev za uspostavu izbornog povjerenstva je strogo strukturiran, jel? I on je baš detaljno propisan zakonom i postoji špranca po kojoj radite. I zaista, evo, naši zaposlenici kad su to radili, su radili po toj špranci po kojoj radimo uvijek i zaista jest ostao taj članak. I mi smo sad i tražili, naravno, amandmanom da se to makne, odnosno da se preformulira. To je zbilja jedna tehnička greška, priznajemo da je greška, ali kad to dolazi od HDZ-a, koji ima takve greške u zakonima, koji su prošli koordinacije 6 ministarstava, koji su prošli vladu, koji su prošli e-savjetovanje i onda nam dođe na raspravu zakon koji je jezično katastrofičan, koji sadrži pravne pojmove koji ne postoje u pravnom poretku Republike Hrvatske, jer prevode direktive doslovno ko na Google Translate. Kad nam dolaze zakoni koji sadržajno se zna da u provedbi neće moći funkcionirati i gdje oni u raspravi već kažu znamo da to neće funkcionirati, mijenjat ćemo zakon kasnije, a ipak ga izglasaju. Dakle, kad to oni kažu, zbog jedne ono tehničke greške koja se evo sad administrativno ispravi tu u Saboru, pa dajte nek se sakri, nek se sakri. Pa ne mogu, ja sam rekla da govorim u naše ime, to je naša strateška odluka i način na koji ćemo mi voditi kampanju i ona ne ovisi o tome kako će se drugi postavljati, nego o našoj odluci kako se mi želimo postaviti prema biračima. Mi u kampanji se ne obraćamo drugim strankama, mi se obraćamo našem biračkom tijelu.
Tako da, kako druge stranke radi, to je njihova odluka. I samo kratko da zaključimo, dakle, potencijalna postizborna koalicija s SDP-om nije upitna. Apsolutno nije upitna, dapače, to je jedina moguća koalicija na ljevici koja može osigurati vlast.